Gospođa Ana Filipašić iz Ivanić-Grada nije imala nikakav problem s prihvaćanjem razdvajanja otpada, jer zato ima vremena i vjeruje da je to ispravno. Razdvajamo otpad zato što je to bolje i ipak nešto iskoristimo od toga. Dok nismo razdvajali, kanta je bila svaki ponedjeljak puna, jer kod nas smeće, kućno smeće odvažaju svaki ponedjeljak. A za ovo nam Ivakop, poduzeće Ivakop, redovito dostavlja plastične vreće svaka 3 mjeseca i onda mi to odvajamo. I tako da kućnog smeća ima malo. I komposter je prihvaćen u Aninu vrtu. Ovo je tek jedno od 8000 kućanstava, a postoji i 280 poslovnih korisnika komunalca u Ivaniću. Početkom 2014. godine Ivakop je uveo odvojeno sakupljanje papira i plastike sustavom od vrata do vrata. A u tijeku prošle godine 2015. smo podijelili kao pilot projekt 300 kompostera zainteresiranim korisnicima, a istu količinu ćemo podijeliti u sljedećih 10-ak dana kao jedan sustav gospodarenja otpadom koji vršimo intenzivno u zadnje te 2 godine kako bi dali naglasak na tu primarnu selekciju otpada. Uvođenjem odvojenog prikupljanja otpada troškovi su porasli sa 650 na 800.000 kuna. Za sav ivanički biootpad jedna kompostana traži dodatnih neprihvatljivih 600.000. Vrlo često zapravo građani i ljudi misle da odvojenim prikupljanjem nešto se zaradi, odnosno da komunalna tvrtka uspije to prodati i zaraditi neke novce. Treba zapravo reći da je to dodatni trošak za komunalnu tvrtku i da zapravo komunalna tvrtka mora značajne novce odložiti, recimo da se zapravo riješi te odvojeno prikupljene plastike. Prvenstveno na papiru se nešto malo zaradi, ali nedovoljno da bi se pokrio trošak. Znači, s obzirom da je sve to što smo uveli i taj novi sustav zapravo dodatni trošak za tvrtku, moram reći da sam prezadovoljan evo što naša tvrtka i naša direktorica bez povećanja cijena uspijevaju sve to zbrinuti. Omjeri su takvi da recimo na bazi 2015. godine smo mi za papir oprihodovali nekakvih 30.000 kuna, dok smo za plastiku morali uporabitelju platiti 150.000 kuna. Veliki je problem, smatraju Ivakopu, što nema razvijene burze otpada, pa pomno traže najpovoljnije reciklažere. Stoga od Ministarstva zaštite okoliša očekuju brzo donošenje novog plana gospodarenja otpada koje je trebalo donijeti još 2014. S novim planom bit će jasnija i sudbina Centra za zbrinjavanje otpada Zagrebačke županije koji je bio predviđen u okolici Ivanić-Grada, kao i način financiranja razvoja sustava razdvajanja otpada.